moje ime Davor Nađi, odgovaram u ime koalicije stranaka, stranke s imenom i prezimenom Pametno i Fokus. Što se tiče tradicijskih obrta, imaju problema na tržištu kao i mnoge druge industrije. Treba naglasiti da mi imamo set mjera koje će sigurno pomoći i tradicijskim obrtima, poput smanjenja poreza na dohodak na 10%, neovisno o visini poreza na dohodak, porez na isplaćenu dobit 10%, dakle samo na onaj isplaćeni dio, te ukidanje cijelog niza parafiskalnih nameta, kako zapravo obrtnici ne bi morali biti stručnjaci za računovodstvo ili za porezne promjene, nego bi se mogli usredotočiti na svoje poslovanje.